Opet imamo pitanje, zanimljujem kakav je stav u pogledu sklapanja braka sa momkom sa kojim postoji daljnji oblik srodstva, to je četvrto koljeno i tako dalje. Nekoliko puta smo o tome govorili da kada je u pitanju znači, e, to daljnje srodstvo, treće i četvrto koljeno, s aspekta islama, to je dozvoljeno da se stupi u brak sa takvom osobom. E sada, kako ćemo mi to izvesti Praktično kako bijeti rotelje jedne i druge, to je nešto drugo. Svakako da mi imamo problem i na taj način možda čak se može govoriti s aspekta da smatramo zabranjenim nešto što je Allah dozvolio, a što je u islamu i tekako opasna stvar. Naš narod u datom momentu mnogo lakše će prihvatiti i blud i nemoral nego da prihvati poligamiju ili ne da prihvati da čovjek oženi e, neku djevojku koja mu je treći i koljeno. To je neispravno, apsolutno, kod velikog groja ljudi, što nije tačno. Što nije tačno, Kur'an je definisao sunet Božjeg poslanika, e, znači broj osobe, žene koje su zabrajene, mimo toga je dozvoljen čovjek da se ženi, e, tako da e, veoma je bitno da napravimo razliku. Islam ne naređuje da se ženi rodica, ali isto tako ta dolj, dalja rodbina nema ništa spodno islamu da se da se znači uzima za brak.